Veliki pozdrav svima! U današnjem videu ćemo vidjeti kako se povezuje jedan ovakav trofasni elektromotor. Znači, prvo da bi vidjeli kako se povezuje, moramo pogledati neke podatke na ovoj tiskanoj pločici. Znači, osvrnut ćemo se na podatke ovdje gdje pišeju ovi nazivni naponi i ovdje gdje imamo simbol za trokut i simbol za zvijezdu, znači znači trokut predstavlja spoj u trokut i ova zvijezda kao spoj u zvijezdu, jel, logično. Onda, ove vrijednosti koje pišu, znači, to neću posebno naglašavati, znači, elektromotor je starije izvedbe, pa onda pišu ove stare vrijednosti, znamo na kaj se to odnosi. I sad idemo vidjeti, znači, na što se ove oznake odnose. Znači, ove oznake su povezane s ovim tu oznakama. Na ovom tu elektromotoru te su oznake odvojene, inače lijepo piše, budem vam stavio gore sliku, lijepo piše DY 230/400. Znači, to je evo isto što i ovo. A sad ćemo vidjeti šta to znači. Ako ovaj elektromotor želimo da radi na naponu od 230 V, znači to je napon između faze i 0, znači tu piše evo 220 i vidimo to se odnosi na ovaj trokut. Dakle, ako ovaj elektromotor radi na naponu od 230 V, znači naponu iz utičnice, onda on mora biti spojen u spoj trokut. Međutim, ovim se nećemo baviti u ovom videu, to ću snimiti u sljedećem videu i ako se to radi potreban je tu i kondenzator. A sad, ono što radimo u ovom videu, znači spajat ćemo elektromotor na trofazni sustav, znači na 3 faze. Između svakih faza je napon 400 V, znači ovdje vidimo 380, odnosno 400 i to se odnosi na ovu zvijezdu. Znači da elektromotor prilikom tog spajanja, znači na trofaznu mrežu, mora biti spojen isključivo u spoj zvijezdu. Znači, ovaj elektromotor mora biti spojen u zvijezdu i to ćemo sad vidjeti kako spoj u zvijezdu izgleda. Inače, industrijski elektromotori, oni koji su velikih snaga, njih ćete prepoznati, znači imaju oni oznaku isto kao i ovo, znači DY, ali piše 400/690. To vam isto budem stavio sliku, znači to su u industriji jaki elektromotori i oni imaju preklopku, znači elektronika preklapa, da elektromotor započinje u spoju zvijezda i onda prebacuje, znači kontaktori, odnosno sklopnici, prebacuju u spoj trokut. Znači, time se postiže, ako elektromotor kreće u zvijezdi, to je kao soft starter. Onda su struje koje povuče u startu puno manje u odnosu da odmah kreće u spoj trokut. Međutim, ovo je elektromotor koji ima malu snagu, znači ima samo 250 W, i ovaj elektromotor isključivo mora biti, ponavljam, spojen u zvijezdu ako ga spajamo na trofazni sustav gdje je napon između svake faze, znači između svake faze 400 V. Ok, sad kad smo skinuli poklopac, uzimamo kratko spojnike ove, znači trebaju nam 2. Znači ovdje su 3 faze, tu je dovod od 3 faze i kratko spojnik stavljamo preko, znači ovdje i kratko spajamo ovo i ovo. Evo ga, i to je spoj u zvijezdu. I sada, naravno, moramo staviti podlošku, obavezno podloška, gore matica i moramo dobro zategnuti sve zbog vibracija i ostalih vanjskih utjecaja, tako da dobro zategnite. Evo ga, elektromotor je spojen u zvijezdu i sad ćemo još vidjeti kako ovaj elektromotor radi i kako mu se mijenja smjer. Znači, potrebno je samo spojiti 3 faze na ova 3 kontakta. Znači, ovdje spajamo 3 faze, to su ove žice. Znači, 3 faze ovako tu, nebitno koja gdje ide. Znači, mislim, to će samo odrediti u kojem se smjeru vrti. Ako želite zamijeniti smjer, ukrstite bilo koje 2 faze. Znači, samo bilo koje 2 faze okrenite i to ćemo ići sad vidjeti. Poklopac možemo vratiti. Evo ga, elektromotor je spojen. Tu sam stavio tropolni osigurač da mogu upaliti i ugasiti. Evo, jednostavno samo su dovedene 3 faze i uzemljene na motor, tako da idemo ga upaliti. Znači, vrti se u ovom smjeru prema meni i sad još ćemo pokazati kako se okrene smjer. Znači, okrenete bilo koju fazu. Znači, evo, ja ću na primjer ove 2 okrenuti. Evo ga, sad bi smjer trebao biti okrenut. Znači, okrenuli smo ove 2 faze. Sad bi trebalo ići u onom tamo smjeru. Idemo to pogledati.
Da, znači kao što možete vidjeti prema tamo se vrti. Znači okrenuli smo smjer. Evo ga i to je bilo to od ovog videa. Ja se nadam da je ovo nekome pomoglo. Ako imate bilo kakav komentar, slobodno ostavite ga dolje, budem odgovorio svima. Ako imate neko pitanje ili nešto, neku nejasnoću. Tako da eto, hvala vam što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!